majici. Dobro, i? Ništa, znači vi bi trebali imati... Što se treba biti nervojević? Ne, tada ste pokazali jasan stav. Pa stav je vrlo jasan, ali to se ne može na ovakav način iskorijeniti. Dakle, samo im dajete pažnju, razumijete? Jeste primijetili da zadnjih par godina nitko više ne dolazi s tim majicama u protokol. Ili ako se negdje pojavi, ignorira vas. To je najbolje. To je najbolje. Ima još pitanje. Može dakle, ja sam taj stav pokazao, od prvog dana u politici. Dok sam se ponašao isto. Samo nisam nikad do prije par godina bio u protokolu kao predsjednik Republike. Pa kad sam došao kao predsjednik Republike, onda sam stavio tu, a ne tu. Pa sam se ponio ovako, kao premijer sam se ponio. Samo je pitanje strane šesterca. Kaže, bivša predsjednica